Danas smo ušli u 7. tjedan štrajka pravosudnih radnika i radnica. Više od 40 dana pravosuđe je u blokadi. Više od 40 dana su poznati svi zahtjevi koje su radnice i radnici stavili pred ministra Malenicu i premijera. I više od 40 dana niti ministar Malenica, niti premijer poduzimaju išta adekvatno što bi dovelo do razrješenja ove situacije. Želimo primijetiti još jednu stvar, a to je da Andrej Plenković ponovno trenira strogoću na onima koji imaju najniže plaće i na onom sektoru koji je takozvana visoko feminizirana profesija. Ja se sjećam nekoliko takvih primjera. Štrajkova prosvjetara, prosvjetarki, gdje također većinski rade žene, jednako tako za niske plaće. Štrajka, to jest prosvjeda koji su imale djelatnice u predškolskom odgoju i obrazovanju, također visoko feminizirana profesija. I sada imamo pravosudne radnice koje više od 40 dana na cesti traže zaista, zaista minimum dostojanstva u pogledu radnih uvjeta i plaća. Dakle, plaće za koje rade, a neću ponavljati ovdje kakve su, jer zaista se radi o činjenici da ljudi koji rade u pravosuđu i primaju takve plaće su zapravo ono što se naziva terminološki working poor, odnosno oni koji rade istovremeno su i siromašni. Država nam je zbog ove situacije u potpunosti blokirana, dakle blokirano nam je i gospodarstvo, jer ne možete provesti osnovne upise u registre, ne možete upise vlasništva provesti, građani ne mogu temeljna prava ostvarivati, temeljna prava, a da ne govorim da ne možete osnovne pravne poslove više poduzimati. I na sve to, dakle, Plenković šuti i ne daje nikakav plan razrješenja situacije. S obzirom da smo ušli u 7. tjedan, s obzirom da se više neće rješavati niti hitni slučajevi, s obzirom na to da će samim time građani, ali i pravne osobe koji neće imati pristup sudu i koji neće moći ostvariti svoja prava, imati pravo u nekim slučajevima na odštete protiv Republike Hrvatske, ja s ovog mjesta pozivam Andreja Plenkovića da danas, tokom današnjeg dana, izađe i iznese plan razrješenja krize u pravosuđu i okončanja štrajka. Njegova tvrdoglavost nije njegova osobna stvar, dokle god svi mi to moramo plaćati, a bome plaćamo svi mi, a najviše radnice u štrajku. Ono što također smatram da je potrebno, da je unutar tog plana se predvidi razgovori sa svim ostalim sindikatima koji su potpisali memorandum kako bi se prevenirali eventualni sukobi na toj razini. To je premijer već sam mogao uvidjeti da je to potencijalni problem i da je potencijalni put razrješenja ove situacije sjesti sa svima, pa i sa onima sa kojima je memorandum potpisan i dogovoriti sve što je prihvatljivo sa radnicama i radnicama da uđe u paket razrješenja situacije u pravosuđu. Osim ovih 40 plus dana štrajka u pravosuđu, već 17 dana Andrej Plenković zna sve o plinskoj krizi. Prošlo je 17 dana od kada je dobio informacije, od kada je dobio sve činjenice. Sve činjenice su poznate svakom prosječnom građaninu Hrvatske jer je bilo u svim medijima. I vrlo je jasno da bez obzira na to postoji li kaznena odgovornost neće ili ne što će utvrđivati USKOK, postoji politička odgovornost i odgovornost onih koji vode HEP, koji vode Ministarstvo gospodarstva, koji vode te agencije i koji su sudjelovali i znali i mogli prevenirati ovu situaciju, a nisu je prevenirali. Dakle, potpuno je jasno da oni moraju otići. 17 dana Andrej Plenković o tome šuti, a ima sve činjenice. Tražimo, dakle, da se oglasi o toj situaciji kao i o ovoj prethodnoj danas
i da znamo koji je epilog situacije sa plinskom krizom. Njegova nadanja da će ova tema pas po tepih jer ide sezona kiselih krastavaca i svi idu na more, neće uspjeti. Neće uspjeti iz jednostavnog razloga što mnogi ljudi ne mogu spojiti s krajem, ne mogu otići na more, a vidi da istovremeno Plenković omogućava svojim stranačkim jatacima da ubiru desetke miliona eura ili oštećuju firme ili oštećuju državni proračun. Dakle, neće pas po tepih. Jer nemamo dovoljno ljudi koji mogu ove godine na more. I koji mogu zaboraviti sve što se u zemlji događa. Dakle, ako danas ne saznamo ko će biti taj koji će podnijeti odgovornost, smatrat ćemo u potpunosti da je sva odgovornost na Andreju Plenkoviću, jer ju je samim time na sebe i preuzeo, jer nije poduzeo one ključne korake da svi koji su tome sudjelovali da više ne budu na funkcijama i da nas ne mogu dovesti u takvu situaciju. Sutra je sastanak opozicije, također na ovu temu, mogu odmah najaviti, na kojima ćemo definirati naše daljne korake. Mi i dalje ostajemo pri zahtjevu za izvanrednom sjednicom. Mi i dalje tražimo da se to dogodi što prije, jer smatramo da u trenutku kada izvršna vlast, odnosno onaj koji je na čelu, a to je Andrej Plenković, nije sposoban donijeti odluke koje će razriješiti dugotrajnu krizu sada već u pravosuđu i odblokirati zemlju i koja će razriješiti odgovorne za plinsku krizu, da tada to mora nadomjestiti Hrvatski sabor svojim odlukama. Evidentno je, nakon 40 dana u pravosuđu i 17 dana plinske krize, da Andrej Plenković ne želi ili nije sposoban ili namjerno ne želi donositi odluke o ovim pitanjima.